glazbena stvaralaštva u organizaciji glazbene udruge Opus. Prepustit ću riječ voditeljici projekta i moje drage kolegici Mirti Stuklić koja će nešto reći. Drago mi je da ste stigli. Jedna škola se još bori sa snijegom, Sveti Martin pod Okićem, oni imaju 2 metra snijega. Pa će valjda stići u neko vrijeme. Ono što vam želim reći svima, da mi je drago da ste nam dali povjerenje i odazvali se našem natječaju. I kolegica Sandra, ja sam iznenađena i kvalitetom skladbi i šarolikošću programa vašeg, instrumenta koje svirate i kreativnošću. I to nam je jako drago i nadamo se da ćete neke pjesme koje će vam se svidjeti ovdje izvoditi i u normalnom programu u školi sa vašim zborovima, instrumentalnim sastavima i to. Nama je glavni cilj u stvari ovdje poticati kreativnost vas djece, isto tako potaknuti vaše mentore koji jako puno rade i na neki način stvoriti Dugo Selo kao centar nas nadobudnih glazbenika malih. Želim vam da se ugodno osjećate, da ne osjećate nikakvu tremu i slično. Uzbuđenje pozitivno je naravno dobrodošlo. Vi ste većinu svojeg posla već napravili i to kad ste napisali skladbe, poslali na natječaj i još uredili aranžmane. Znači, veći dio je posla tu. Trebate sad samo prezentirati te skladbe koje ste napravili. Tako da vam želim puno sreće da se ugodno osjećate s nama tu u Dugom Selu. Hvala. Stižu prvi najhrabriji, je li tako? Jedan pjesak za njih, ajmo! Nek zaprave zvona svih malih glazbenjaka i nek zaječe s ljubavom njihova pjesma svaka. Djeco, vrijeme za vas, vaš glazbeni podi vas nestrpljivo čeka, a nestrpljiva je i voda koja želi što prije poteći njihovim ekološkim svijetom. U tom glazbenom ekosvijetu našao se jedan vokal Lara, jel' tako? Jedan saksofon Lovro, jel' tako? Jedna truba Antonio i Lovro, jel' tako? Da, violina, jel'? Šta, jesam? Sve rekao, dobro, super. Dakle, Max iz osnovne škole Mihaela Šiloboda, Sveti Martin pod Okićem. Tekstopisac vode su Lara i Mihael Razum. Glazbu je skladala Lara, aranžman Mirna Grgec Pajić, koja je ujedno i njihova mentorica. Uživajmo u prvoj skladbi koja će razbiti tremu i pustiti glazbu da zapliva u živoj, žuborečoj, ekološkoj vodi. Ima sada
sjajno, sjajno. Zaista neobičan sastav, zaslužili su još jedan pljesak. Izgranja mračna ulica u jednoj jesenskoj večeri. Bez rasvjete. Kraj ulice zelenila se livada, no u tom mraku teško je bilo i razaznati njeno zelenilo, kad je u jednom trenutku nešto zašuškalo. Možda se približavala kakva opasnost. Što je to moglo biti? Ja ne znam. Nitko sigurno od vas ne zna, ali zato znaju Klaudije, Doroteja, Jasmina, Mihael, Ana Marija, Sandi i Peter. Mihaela, Sandi, je li tako što sam nešto smisla ugrazao za dana? I Mihaela, nisam pogriješio. Te njihova mentorica Ivana Šiković iz osnovne škole Sveti Petar Orehovec. Ili da skrito pisuje glavni Klaudije Mažar koji ujedno potpisuje aranžman. A ja bih zamolio da se hrabro nama na pozornici pridruži njihova mentorica, profesorica Ivana, gdje li je ona? I da nam kaže nešto hrabro o tome kako je nastala njihova pjesma. Samo molim vas bez Fredija Krugera ili Alfreda Hitchcocka. Gdje se nalazi njihova mentorica? Možete doći, dvije, tri riječi samo. Ima jedan mikrofon za nju. Jedan mali mikrofončić. Evo može, pa ću ja pustiti. Dobro, evo ja bi radije dala tu riječ svom učeniku koji je napravio, napisao tu skladbu, evo, ali samo kratko ako mogu znači reći. On je meni malo prije rekao kad smo bili na jednoj od radionica, razgovarali smo kako nastaju skladbe, kada nastaju i mogli smo čuti da je rekao voditelj radionice da najbolje skladbe, odnosno, mislim da je vam prije to kolegica pričala, nastaju u nekakvoj tišini, u nekakvom možda malo strahu, a Klaudije je upravo to ispričao meni kada je pričao nastanku ove skladbe, tako da evo, čućemo što je rezultat toga bio. Da li je doista strah, mislim da baš i nije, ali evo, neko se vjeruje u ono... Hoćemo to mi njemu prepustiti onda da čujemo zvukom? Može, absolutno. Ma super, sjajno, bolje zvukom nego riječima. Hvala profesorice Ivana, društvo, vrijeme je za malo glazbe, strave i užasa. Dobro se pripremite i... Strah, neće što govoriti. Starin,
naraštaji se sjećaju pjesme velike hrvatske estradne dive Josipe Lisac. Sreća, što je sreća, sada znam. Iz naše metropole, točnije iz zagrebačke osnovne škole Alojzija Stepinca, stiže nam kvartet. Tri vokalistice, Lara, Ana i Roberta, koje će, Andrzej, izvolite, na gitari pratiti Matilda. One su zajedno tekstom objelodanile sreću koju je uglazbila i aranžirala sama gitaristica. Kad su bile gotove, njihova mentorica Sandra Lešić-Birtić je sve to pregledala i toliko se obradovala njihovoj sreći da ju je odmah poslala na festival. Uživajmo i mi u njihovoj sreći. Yes. Kad se neće zaboraviti, zaplješimo sretno našim turama svim. Sreća se neće zaboraviti, ali postoji nešto što se zaboravi, u zemlji ne zaborava. O tom zaboravu! Pjesmi The Forgotten in the Land of Unforgotten glazbom će nam govoriti uz klavir Jadran Nihelčić, koji dolazi čak iz International School Matija Gubec in Zagreb. Prepoznala je taj njegov zaborav mentorica Antonija Mimica. Jadrane, jesi spreman? Aha, možda je zaboravio kako se vrte ovdje, jesi stradio ovdje. Nisi zaboravio, super. Jesi zaboravio, a nisi, a super. Evo ga, samo još malo. Nismo zaboravili pljeskati. Thank you.
sjajno, Jadrane. Da nije sjajno. Zato što na početku sam mislio, to neću zaboraviti, nisam zaboravio da ću reći, da slušam Frederika Chopina, stvarno, a onda poslije mi je kroz glavu prošao Axl Roses i onda opet poslije ono, opet Chopin, ma fantastična kombinacija, još jedan pljesak za Jadrana, hvala vam. Obećajte da ovu skladbu stvarno nikad nećete zaboraviti. A od pjesme vraćam se Zagrebe tebi. Letimo na slavonsku ravnicu i to u Osijek u osnovnu školu Antuna Mihanovića. Od tamo k nama stigli su Dorijan, Tin, Vanda i Sara. Nestrpljivo ne mogu dočekati svoj nastup s pjesmom Don't Wait, čiji tekst i glazbu potpisuje Dorijan Brekalo, a aranžman Mija i Tin Reba. Njihova mentorica Vesna Lončar nije čekala niti trenutka za slanje skladbe na festival. I mi nećemo zato više čekati, nego ćemo im prepustiti glazbeni podij, a previše su dugo inače putovali po ovome snijegu da bi im oduzimali dragocjeno vrijeme za nastup, zar ne? Jedan pljesak za Slavonce. Ljubavlju stvaraju i izvode svoje u glazbu koju žarkim srcem vole. Još jedan pljesak za naše Slavonce iz Osijeka.
Nemojte se ljutiti što neću svi pozivati na našu glazbenu pozornicu da nam govore o sebi, jer bi to inače predugo trebalo. A ja sam već pomalo dugačak. Zato će kratko, ali slatko, sve glazbene klince i svoje slavuje najaviti profesorica Marcela Šapina Sarkotić iz osnovne škole Klinca Sela. Profesorice Marcela, ja bih vas zamolio dok se vaši glazbeni anđeli pripremaju na pozornici da nam kažete nešto njima. Gdje ste, može? Može. Dobar dan svima. Evo, ovo je naš školski bend, možda je malo neobičnog sastava, fali nam gitarista, ali nadam se da ćemo u buduće i to imati. I eto, djelujemo od rujna, pa za tako kratko vrijeme, evo, mi smo napravili jednu pjesmu i eto, nadam se da će vam se svidjeti. Hvala. A, bravo. Da znate, draga publiko, kako je divno u Osječkim Bregima. To ću vam upravo sada potvrditi učenici iz osnovne škole Klinča Sela. Čekao ja na učenike iz osnovne škole Mate Valote iz Vuja. Opa. Zamislite koliko sam dugo čekao, ali samo zato što su oni sastavljali dvije skladbe, pa dok su ih napisali, pa skladali, pa utopili u more, pa izrovili iz mora i opet sastavili, pa ih naučili, izvježbali i eto konačno pripremili. A ja sam čekao i čekao da razbedre svijet. I dok sad mi čekamo njihov početak da se namještaju za izvedbu, ja ću ovaj put zamoliti jednu od autorica pjesme, razvedimo svijet, Larisu. Gdje mi je Larisa? Aha, tu, super, odlično. Da nam nešto kaže o vedrini njihove pjesme, može Larisa? Ne radi mikrofon? Evo, sad će tonac. Evo, Larisa će nam nešto reći o svojoj vedroj pjesmi. Pa, ja i Nina smo se jednog popodne našli i
napisali smo pjesmu o prijateljstvu našem. I nastavnica nam je zadala to za festival i onda smo to prezentirali nastavnici i napravila je aranžman za band. Super, bravo. Hvala ti Larisa, ali najviše ćemo ti zahvaliti i počastiti tebe i tvoje prijatelje pjeskom što ste i pored dugog puta orni za glazbu. Izvolite. Razvedrimo svijet glazbom za naslov drugog našeg dječjeg festivala. Što mislite? Jedna mala idejica je kroz glavu prošla. Nekako me Sandra gleda. Taj osjećaj rock ekstaze koji su nam pripremili ponovo učenici iz Istre, iz osnovne škole Mate Balote, u skladbi Feeling Rock. Nemojte još silaziti. Aha, još je tu na pozornici, dobro. Tako ste dobri da taj osjećaj dobrog roka mora potrajati dugo, dugo, dugo. A za to su opet zaslužni skladatelj Daniel, Luka, Marko, Lara i Sara, to jest školski band Referendum, jesam pogodio.
nije to referendum ovaj naš profitarski učiteljski, ja tako dobro. Uz njihovu mentoricu i dijelom aranžerku Danizu Gini, autor ove skladbe, smijem reći, roker Daniel Labinjak. Idemo, Istrijani! Na stranice naše udruge davati sugestije, vaše želje za sve ono što se zbiva. Ovaj prvijenac je jedan veliki, veliki uspjeh za vas. A vi možete svojim sugestijama za sljedeću godinu napraviti još veliki, veći bum. Može? A mi se vraćamo natrag u unutrašnjost. Na ovom festivalu nizali su se do sada svakakvi žanrovi, mnogi takvi našli su se zapaženi na drugim festivalima, kako u kolorima estrade nazivamo lakih nota. Trebat ćete, djeco, sigurno ćete i vi kad budete punoljetni morati zaštititi svoje glazbene uratke od opakih virusa krađe. Za sad su s vama vaši mentori kao voditelji, kao vjerni i iskreni čuvari. Idemo dalje. Evo, iz Čazme stiže još jedan rock band, Stella, Leonardo, Ivan, Dominik, Magdalena, te vokali Ida, Ivona i Tomislav iz osnovne škole Čazma. Nestrpljivi su da stupe, odnosno da izvedu svoju pjesmu u rock stilu. Pjesma inače nosi naziv, ja kad nikako nisam mogao dokučiti zapravo o kome se radi. Njen tekst napisali su Ida Ivančević, Ivona Pirak i Tomislav Kapelac. A glazbu skladali Stella Dužićan, Leonardo Ivanjek, Ivan Tevčić, Dominik Pirak i Magdalena Pisačić. Aranžman potpisuje njihova mentorica Nikolina Brajković-Dragović. Možda je pjesma o nekom Ivanu, možda Ivanu Tevčiću, iz njihovog sastava ili o nekoj Ivani. Ma u kome je zapravo riječ, neko mi to sam. Hvala.
Ivana Ivana. Tu i tamo sa nam, eto, otkrili učenici iz osnovne škole Čakma. Nagradimo ih još jednim velikim, velikim pljeskom. Znate što, društvo moje drago? Najbolja i najefektnija tijelo glazba je pljeskanje. Zaplješimo stoga svima koji su danas ovdje na ovom velikom festivalu. Jače! Do sad smo imali zanimljive i neobične sastave, a evo stiže nam i prvi zbor, i to iz osnovne škole Ksavera Šandora Đalskog, Donja Zelina. Za svoje bijele ruže, za svoje bijele ruže pobrinula se tekstom Antonija Perić, a u glazbi joj je pomogla Leticija Belobrajdić. A ima tu negdje, ima bijela ružica, evo ih tu, ko si jako lijepo, vidiš, da. Ja sam mislio da ste svi samo u crvenom, ali ima tu ružica, fino. Pjesmu uz glasor i violinu aranžirala je njihova voditeljica Mateja Petrić. Dakle, pjevački zbor, Marija Ćosić na violini i osnovna škola Ksavera Šandora Đalskog, Donja Zelina. A Jakov će nam reći ostalo. Gdje je Jakov? Jakove, ajde pošuri. Može? Jer evo, mikrofon je tvoj, da nam kažeš nešto o svom bendu. Znači, malo nam pričaj o svom bendu, vidi kako su se lijepo svi... dečki i cure, da, uskoro je svašnik, jel tako, i ovoga, ali super, vi izgledate fantastično sa tim svojim kreativnim stvarima koje imate, a Jakov će nešto reći o njima, znači kako ste došli na tu ideju, kako je to nastalo sve, može Jakov? Pa, znači, to je, na glazbenom nam je učiteljica prvo predložila ideju, i složili smo se i to je, riječi su od jedne učenice koja sad nije tu. I ona je dala riječ i na sljedećem satu smo ja i Ivan smislili nekakve akorde.
i onda smo svi skupa još melodiju napravili i to je to. Znači, vaša učiteljica, kako se zove? Sandra Poštić. Ona je sigurno bila uvjerena da ćete vi biti fantastični i sjajni, jel tako? Zato ste se ovako lijepo, super, kreativno pripremili, jel da? Jako zanimljivo, vidim i jako vatreno. Da znate, Križevčani, zapalite pozornicu, ali neka zaista izgori. Može? Jedan, dva, tri, i...
Opa, pa mi smo već došli i do predzadnje pjesme. Mentorica 14 pjevača, znate, komorni zbor iz osnovne škole Stjepana Radića iz Božjakovine Rafaela Pokos zamislila se nad skladbom koju potpisuju Katarina Iličić, Ana Lijevska i Leon Jozić, te je napravila odličan aranžman. Preuzela glasovi i naučila svoje slavuje. Oni su mislili i dobro smislili kako se zamisliti u pjesmi zamisli. Uz Patriciju na ksilofonu mi nećemo zamišljati, već slušati i uživati. Zamisli,
da je veliki pjesar. Ljudi moji, je li to moguće? Eto i približio se kraj našem službenom dijelu festivala. Mogao bih povikati, još malo pa nestalo! No glazba nikad neće nestati. Ona će uvijek trajati i trajati, živjeti i kročiti putem prijateljstva. Upravo je to naslov posljednje današnje skladbe koju će izvesti zbor iz osnovne škole Ljubo Babić Jastrebarsko. Pjesma prenosi pozitivne misli i ukazuje na vrijednost prijateljstva u čovjekovom životu. Skladbu potpisu Arijana Kugec, Klara Razum i Nera Majzanić. Zbor je pripremila njihova mentorica Maja Kralje, koja će ujedno i korepetirati na glasovima. Uhvatimo se za ruke i krenimo putem prijateljstva. Pljesak! Nismo završili sve. A svi izvođači, vjerujem da ste zadovoljni svojim izvedbama i znate što, po meni ste svi bili najbolji. No niste ni slutili da vas skriveno prati šest stručnih očiju i šest stručnih ušiju vas čuje. A sad se pitate što to znači. Znači to da ću ja sad pozdraviti stručno povjerenstvo u sastavu naših domaćica, profesorice Mirte Stubić, Sandre Frančišković, te profesora Mladena Erdića iz osnovne škole Eugena Gumičića u Velikoj Gorici. Mm.
Nadam se da niste bili prekritični svojim ocjenjivanjem. Vi ćete se sad povući kako bi mogli zbrojiti, rezimirati te donijeti odluku o najboljim skladbama, dok će se meni na pozornici pridružiti jedna glazbena atrakcija i rješenje za osvježenje nakon treme i velikog posla. Ona je Zagrepčanka, djevojka s gitarom. Ona pedantno luta šarmantnim indie popom. Djevojka s gitarom koja izlazi iz kuloara u uobičajeni glazbeno-estradnih formata na koje nailazimo svakodnevno širom hrvatskih radiostanica i televizijskih glazbeno-zabavnih emisija. Ona je spoj mašte i zbilje kao prozračnost nestvarna. Ona je mlada kantautorica Sara Renan! Evo, nadam se da će tehnica je pripremiti starine rekvizite i što li već ide, je li tako? Aha! Pa evo, ja bih mogao zapravo zamisliti šta će to nama Sara pripremiti dok znači se Sari pripremaju njezini instrumentići i sve ostalo. Ja mogu samo reći da ona zaista zrači jednom pozitivnom vibrom. Kroz njezine pjesme protiču onako oni zagrebački kuari, kad šeće glazbom, kad hoda, kad romori, kad žubori, ona zagrebačka kiša, jel tako, i kad se sve sprema, Sara je tu i Sara lagano korača putevima. putevima zagrebačkih ulica. Ja se nadam da ste svi zaslužili dobru glazbu i da ćete svi zaslužno lijepo uživati. Jer da ste se svi uglavnom iskazali u svojim fantastičnim, sjajnim glazbenim postignućima. Sad ćemo čuti ono što je Sara bila vaših godina, pa sve do danas. Znači, cijeli onaj njezin raspon rada, s počecima skladanja, pa onda sljedeća skladanja, pa onda malo do zampa, pa malo do ne znam, tih nekih voda glazbenih, ja se sjećam, ja sam starija kova, Siniša Škareca i takve stvari, jel da, tamo je to bilo. Dobro, evo, Sara se priprema, Sara dugo treba taj stroj, jel tako, jel to je nešto moderno. A to je posljednji krik tehnologije. Klinci, pogledajte ovo tu. Sjajna stvar za vaša glazbena dostignuća. Ovo će možda zamijeniti čaše, zamijeniti one vaše gitare, glasnovir, pijanino, udareljke, onaj tamo kurcva ili tako synthesizer što stoji. Možda će zamijeniti ovoga gospodina ovdje što meni stvara zvuk na mom mikrofonu. A isto tako sigurno neće zamijeniti ono što je najljepše i najznačajnije u našoj glazbi, a to je... Jedno me moj profesor, mentor, pitao na mom stručnom ispitu koji je znači najsavršenije glazbalo na svijetu. Kako je ljudski glas? A onda mi je pitao, a zašto niste pjevali? Sara će sad zapjevati. 30 sekundi, ajmo brojati. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, mogu ja pomoći? 21, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 8. Jel se čujemo? Bravo! Kao prvo, molim vas, veliki pljesak za voditelja, stvarno se hrabro držao za vrijeme ove moje konjske probe. Količina riječi po sekundi, svaka časte. I još jednu stvarno moram reći, stvarno ste svi bili divni i nekako
ne znam, ja... Jako mi je lijepo vidjeti ovoliko puno mladih ljudi koji rade svoje vlastite pjesme i nadam se da će toga biti sve više. Jer treba, jer smo zagušeni sa jako puno loše kvalitete, a tu ima jako puno dobre kvalitete i samo nek se nastavite. A sad... Drugi se nešto ima. Ovako, ja ću vam početi sa jednom pjesmom za koju sam napisala dolazimo, ali ne i tekst. A vjerujem da će neki od vas prepoznati u kojem se tekstu radi. To je jedan naš pjesnik. Riskiram da vam odmah budem dosadna na početku da je pjesnik je dio obavezne školske lektire, ja vjerujem i u osnovnim školama. Radi se o Timu Ujeviću. A pjesma se zove Noturno. A ja ću početi za 15 sekundi. Ja znaju. Ha? Jel znate? Ali znaju broj do 20. Evo znate. Evo da. Idem. Thank you.
plaćemo, plaćemo u tišini, umremo, umremo u samoći, plaćemo, plaćemo u tišini, umremo, umremo u samoći, plaćemo, plaćemo u tišini, umremo, umremo u samoći. Konkretno tu pjesmu sam bila oglazbila za potrebe baš jednog pjesničkih susreta sjećanja na Fina. I da, čitajte te sve pjesnike i klasike, jer ćete se inače dovesti u neugodnu situaciju koju ja, da na brzinu onda morate ponavljati gradivo. Sljedeća stvar je moja. Slušaj kako šumi jesen, slušaj kako šumi, ti si htjela biti sama, ti si htjela biti sama sad. Slušaj kako šumi jesen, slušaj kako šumi, ti si htjela biti sama, ti si htjela biti sama sad. Slušaj kako šumi jesen, slušaj kako šumi, ti si htjela biti sama, ti si htjela biti sama sad. Slušaj kako šumi jesen, slušaj kako šumi, ti si htjela biti sama, ti si htjela biti sama sad. Ja sam bila pogrešna, ti si htjela biti kao množa. Kada sam te tražila, ti si htjela biti sam slobodna. Sada kad sam suvišna, ti si htjela biti sam slobodna. Biraš nja, biti sam, ti si htjela biti sam slobodna. Biraš nja, biti sam, ti si htjela biti sam. Ko sam ja da bunim se, ti si htjela biti sam. Jer ja sam ja šta izdaje, ti si htjela biti sam. Al ja sada ja šta izdaje, ti si htjela biti sam. Al ja sada ja šnoš njom, kao zdaje, ti si htjela biti sam. Sada ja šnoš njom, kao zdaje, ti si htjela biti sam. Sada ja šnoš njom, kao zdaje, ti si htjela biti sam. Sada ja šnoš njom, da svira ja, sada ja, da svira ja, sada ja, sada ja, dobro. Ok, a ovu pjesmu ste čuli.
malo prije na našim susjetima. Se čujemo? Ok, ovu stvar ste čuli malo prije, ja mislim da su svaka grupa na kraju čula video. Aha, u biti mladin je tamo, nema veze, zove se ovdje konstitut. Thank you.
običajnih estradnih glazbenih formata. Nema kvazi folk pošasti, nema zagušljivog elektrodensa, a ipak ostvaruješ pozitivne kritike sve publike. Sara, koji put te je poveo do svih današnjih ostvarenja? Pa, rad. To nema druge formule, naprosto treba, mislim, velika ljubav prema tome što se radi i naprosto puno truda i mislim da ako si iole, talentiran i ako stvari stvarno radiš sa srcem i ako se daš u to da prije posle se vidi rezultat. Kako se može misliti? Ja, učeni, možda bi bilo dobro da nas poslušaju, da poslušaju Saru, jer možda Sara nije rekla sve ono što je imala u svojoj radionici prije vašeg Sound Festivala. Dobro bi vam došlo da saznate malo o tome kako rad i rad i samo rad mogu dovesti do ovako velikog uspjeha. Pazite, prošlogodišnja nominacija za Pori na ovogodišnje dvije nominacije. Da. Nagrada žirija na Festivalu Poezika u Novom Sadu, Festivali Rock Off i Cunfest, dva albumska projekta, možda i još i još i još i još nastavak ili ono što slijedi nakon ovog uspjeha. Pa, mislim, u svakom slučaju pripremam treći studijski album, to sigurno. Sad, paralelno s time radim u struci, no to je tema za sebe, jer nažalost se kao u mnogim stvarima u životu nužno ne poklapa da radiš nešto dobro i kvalitetno što voliš, a to baš odmah krećemo nositi novce, ali možda i s tim ne treba opterećivati. ali da, u svakom slučaju planujem što više svirati i jako mi bi gotovo na ovakvim projektima su bilo tamo baš veselo. Super. Dok sam slušao, inače tvoju glazbu na pamet mi je pala nula, pa onda malo Lana Del Rey, pa onda nekakav hard tone, pa onda malo čak ovih nasnimavanja Enija i tako dalje, mislim tih nekakvih aranžmanskih stvari. Tvoja glazba zvuči isto malo pomalo ambientalno. Jesam li pravo? Pa, imaš li uzore? Da, imam gomilu uzora. U zadnje vrijeme, recimo strahovito mi je veliko uzemljike, to sigurno. I između ostalog zbog tog pristupa da se naprosto posvedi tome kao... Mislim, da se ne zavaravamo, nije pisanje pjesama, samo stvar inspiracije. Apsolutno treba uhvatiti taj moment tuge i sreće i to iskoristiti, ali je isto tako i stvar da... Tako možda u jednom dahu nastane 10% pjesama, a onih 90% koji nisu nužno ni bolje, koji nisu nužno manje dobre, odnosno koji su isto kvalitetne i nastanu tako da naprosto čovjek sjedne s instrumentom i krene se s time baviti. Tako da, a isto tako je manje produkcija koji sastavni dio. Ne bi ovo moglo sve komunicirati na taj način bez da je drugčija manje sebe. I ne znam. Ovo sve što si nabrojao mi definitivno jesu uzori, da, i osim i plus naravno od domaćih ljudi klasika. Kad kažemo djevojka s gitarom izvan uobičajenog formata, na isti način je otprilike Avril Lavigne započela. Što kažeš na, oprosti na izvan, instant djevojka sestra.
jer imam u to nekakve pogrde. Ne, ne, pa ja ne... Ja moram priznat da estrada... Generalno ne znam kako bi kao prvo pojem estrada prevala na strani jezika. Naprimjer, na engleski. I ne, moram priznat da što ću poantirat da baš... Jako je strato mi ne pratio, tako da mi možeš ispričat svašta. ne želim slušati elitistički, nego ono naprosto, znaš, kao fokusiraš se na nešto što tebi paši. Aha, znači svak ima svoj nekakav osjećaj, svoj stil. Pa dobro, ja ne bi niti mogao zapravo reći da današnja estrada je zapravo estrada. Većina naših domaćih pjevača, pjevačica, ono što bismo rekli kvalitetne glazbe, jer tako uživa zapravo u svojoj glazbi, kao što uživaš i ti, uživa u svom radu. A to je ono što zapravo ova široka publika i prihvaća pozitivno. To su sjeti, stvarno. Tako je. Slušala si sve izvedbe naših malih i velikih sudionika. Tvoje mišljenje, imaš favorita? Joj, ne smijem to reći ovako javno. ali sve skupa opće dojam. Ja nisam imala priliku u osnovnoj školi se tako prezentirati, tako da. Baš lijepo. Modernija vremena su sve više, tako je, da. Ja sam mišljenja da su naši gledatelji nestrpljivi poslušati još koju tvoju skladbu, a da budem iskren i jasno, molim te, evo, stage... E, ali mislim da su ti oni prave. Može još jedna pjesma, oni će već izdržati. Još uvijek, bar još jedna. Evo, još jedna pjesma i, naravno, ajde još jedan pjesak za Saru. A moramo se malo držati na vatri, moramo se malo na vatri držati. Ti si Zoja, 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 ti
A ja ću zapjevati Bile to Sara Renar. Zapješimo još jednom. Hvala Sara, hvala, sjajno, fantastično. I tako približio se najuzbudljiviji trenutak stvarnosti kroz povijest svih festivala najuzbudljiviji. Povjerenstvo je donijelo odluku. Najbolje skladbe su na njihovom papiru. Ali drugih predstave ja ću pozvati naše domaćice i organizatorice, kolegicu Mirtu i Sandru, da uruče priznanje i zahvalnice onima koji su pomogli da se ovaj projekt i ostvari, a to su naši sponzori. Dakle, prije samog proglašenja želimo se zahvaliti našim sponzorima, pokroviteljima koji su nam omogućili da organiziramo ovakav lijep događaj. Tako pozivam gospodina Marija Čeku u ime školske knjige da nam se pridruži, ako je ovdje. Zahvaljujemo se Radio Martinu i molimo predstavnika Radio Martina da se približi, ako je ovdje. Dalje, zahvaljujemo se Konzumu DD, Dugoselskoj kronici za podršku ostvarenja festivala, Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa, Agenciji za odgoj i obrazovanje, Zagrebačkoj županiji, HDS ZAMP-u, dakle, imam drugi mjesta. Ok. Zahvaljujemo se Turističkoj zajednici grada Dobrog Sela. Isto tako, fotostudiju Time. Titanu d.o.o. Grada Dobrog Sela. Gospodinu Branku Golešu i osnovnoj školi Ivan Benković u Gosilo. A sada bih se zahvalila i onima koji su i jučer i danas sve ovo zajedno s nama pripremali i omogućili da vi danas uživate. A to su u prvom redu voditelj Mario, Trešo, naši pomagači tehničari Saša i Stanislav, našim domaćicama, fotografkinjama i svemu što god je trebalo, Mari i Snježani. Koji nam je puno pomogao jučer u pripremanju ovog svega i članu povjerenstva Mladenu. Domarima ove škole bez kojih ne bi ništa od ovog napravili, Edi i Juri. Našim dragim kuharicama koje će nas i jesu već sve nahranili i napojili, Jelki i Mariji. I našoj dragoj spremačici Vlasti koja brine da nam bude lijepo i čisto i da možemo svi zajedno uživati.
Sada ovako, čekaj, Sandra, ja vas molim, stvarno, a zaista treba zapljeskati onima bez kojih zaista ništa ne bi bilo. Bravo Sandra, bravo Milka, svaka vam čast, zajedno što je bila. E sad, bez tih malih, iskrenih i susretljivih ručica, bez naših sponzora, sve ovo ne bi bilo stvarno, hvala im još jednom. Ljudi moji, ja sam se spasio, neću čitati pobjednika i nagrađene. To će umjesto mene učiniti moj kolega, Mladen, član povjerenstva. Palke, kamen sa srca. Sjetio sam se onog. End Croatia, 12 points. A nije to baš lak posao, zar ne, Mladene? Izvoli. Trenutak da pročitamo nagrađene za najoriginalniju izvedbu prvog festivala dječjeg glazbenog stvaralaštva. Odabrali smo osnovnu školu Ljudevita Modeca. Daj,
toliko puta stvarno to zaslužuje za me. Eto, i kao što je Mladen rekao, imamo pobjedničku slagu prvog festivala dječje glazbenog stvaralaštva. Čestitke, čestitke, imali su za radosnica. A gdje nam bježite? A gdje nam bježite?